Simando, jesi smislio zašto voliš Donji Grad? Pa rekao sam ti rođen, tu sam odrastao, pa šta da ti kažem? Odrastao, rođen je i... Mentalitet neki. Kaki? Kaki je, boga, ti tu si rođen, ovdje si odrastao. Da, DGO neredi. Ekipa ti je tu bila, škola, sve je tu. Nisam morao izlaziti van do njega, sve je bilo tu. To si sad rekao pravu stvar, nisi nigdje nikad išao. Tu si do kuće pravu stvar. U Donjem Gradu sam rođen, prozor preko puta tvornice, gdje ljudi obično zorom navlače rukavice. Budim se u 5:30, crna kava, na radiju nova vijest. Požuri sine, neće stići po Bogu, radnici kasnit ne smiju. Idemo, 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 svi mi raditi ipak volimo. Idemo, idemo, al se ipak pitamo, zašto kad me nije platio. Idemo, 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 svi mi raditi ipak volimo. Idemo, idemo, al se ipak pitamo, zašto kad me nije platio. Za sve koji nisu iz Osijeka, prve asocijacije na naš grad su obično Katedrala, Tvrđa, Most po danu, Davor Šuker, Most po noći, Nenad Bjelica, Komarci, zgodne Legice, još zgodniji Lege, Fićo, a možda je netko iz Eindhovena čuo iz NK Osijek. I to je uglavnom to. Donji Grad kao da ne postoji, a što je pored Tvrđe i centra zanemaren u TV reportažama i turističkim turama, ali ni mi Dimšice njime nije dalo proći u svojoj pjesmi u Osijeku. A bila je čak i na Bilskoj cesti. Sretan put tebi, uvijek brzo vraćam se, kod kuće je najbolje. Malo boli kad primjerice naš najbolji putopisni youtuber prilikom posjeta gradu, osim centru, minute videa posjeti tek Retvali. Popravili su mi Tomosa, Retvala je najjači kvart. Ikad bez Retvale ne bi mogli dalje nastaviti snimanje. Teška srca priznajemo da je Pantina u Boj Boj dečki s Juga 2, poslije God Save the Queen, najizvođenija himna na svijetu i izvan državno svečanih prigoda. A nezgodno je što voditelj u najgledanijem podcastu na ovim prostorima zna za Sjenjak, ali ne i DGO. Hvala i reptorski pozdrav za DGO, Redfall i Sjenjak. Što je DGO? Donji Grad Osijek. A Donji Grad. Sreća da je Veca tu, pa ga ima barem na Instagramu. Jer čak i u Google kad ukucate DGO, prvo se izbace slike nekog grada Duranga u Meksiku. E pa neće da može. Kad već neće Muhamed Brdu, onda ćemo mi napraviti film sami o sebi. Evo ga, snimaj ga. Pa di si, gospodine moj, kralju Donjeg Grada? Pa di si, mačak? Biće ovo 6-satna vožnja u 3 dijela. O donjogradskoj starijoj i novijoj povijesti, udžbeničkoj i uličnoj. Onome što je u njemu postojalo i onome što je od njega ostalo. Usput ćete saznati nešto i o drugim četvrtima, kao i o samom Osijeku. Ali to tek toliko da skontate kako i zašto smo mi najbolji na svijetu. Uostalom, nije slučajno da Jova Jovanović zvan Zmaj, autor stihova U boj, u boj za narod svoj, ali i onih da svaki cigan svoga konja hvali, dobio ulicu upravo ovdje, u Donjem Gradu.
3, 4, sad. Velite te pojetama. Dobar. Nikomu nije rekao stani. Ode, brate. Ja kad sam ljudima govorio Bure zona, di kaj iha ti si lokale Donji grad. Brate mili, smo imali, znači imaš bolnicu, dom zdravlja, dječjih vrtića, birtija svega. Pa odi u centar, odi u Redfalu, nađi to sve. Imamo bolnicu, imamo sve živo, brate mili, imaš Dravu, imaš šta god hoće. Znaš ono... Tako je posloženo unutra, recimo, ne trati auto. Znači tu di si god, znači sve ti je na 5 minuta pješke od liječnika, od tržnice, od crkve, od škole, od vrtića, znači... Volim Donji grad zbog prijatelja, što ima bolnički park, u vrtić idem s njima svaki dan u bolnički park, osim kad nekad nismo dobri pa ne idemo. Donji grad je uvijek, jer ljudi kad dođu vamo, ima ti dečki iz centra, oni nisu voljeli doći, s njima smo igrali nogomet, tamo iza braće Ribar, kod Velike Pijace, igralište, tamo smo. Oni kad su dolazili vamo, to ko da si na streljanje, kuš, oni su u nekom strahu da će tu njih neko nešto pojest, znaš, ono jebat, ne znam, znaš, ono. Od davnina ima neku povijest, znači ono, ti sad recimo, gdje god hoćeš kupiti neko zemljište ili nešto graditi, ti moraš prvo iskopine ono, da se vidi šta ima ispod. Znači prvo to neka, ajmo reći, sa te neke kulturno-povijesne strane, ima neku svoju povijest, jel? Među, ono, ajmo reći, Tvrđa, Donji grad i Gornji grad su najstariji, jel, ono, pri spajanju u Osijek. Grad Osijek se prvi put na papiru, i to u mađarskom obliku Esek, spominje krajem 12. stoljeća. Ali se on od tada pa sve do kraja 17. stoljeća prostirao isključivo na uskom području današnje Tvrđe. Ona je pak današnji izgled dobila u desetljećima nakon 1687. Odnosno godine kada je vojska tada moćne carske obitelji Habsburg protjerala osmansku vlast koja je prethodno upravljala gradom preko 160 godina. Budući da je Osijek u tom trenutku predstavljao strateški važnu točku, određeno je da se sve nevojno starosjedilačko i pridošlo stanovništvo može naseljavati isključivo nekoliko kilometara istočno i zapadno od novosagrađenih bedema Tvrđe. Točnije, na područje toliko udaljeno da do njega i iz njega ne može doprijeti topovska kugla. Jer koje su šanse da u budućnosti netko izradi top koji će moći ispucati dalje od te računice? Tako su određene lokacije na kojima će nastati Gornja i Donja Varoš, odnosno Gornji i Donji grad. Njihova je međusobna udaljenost, kao i udaljenost od unutarnjeg grada ili Tvrđe, ubrzo izravno utjecala i na upravno samostaljivanje svakog od ta tri dijela. Stoga se može reći da su sve do njihova ponovnog ujedinjenja 1786. zapravo postojala tri grada kojima je zajednički bio samo naziv Osijek. Istovremeno na zapadnoj granici Gornje Varoši nalazila se i Redfala, ali je ona tada bila još selo pored grada, što uostalom govori i njen naziv koji dolazi od mađarskih riječi ret i falu, ili u prijevodu močvarno selo. Dakle, Redfalo, bili ste selo do sredine 20. stoljeća, kad ste postali dio Osijeka. A kada se budete hvalili s novim stadionom, pokažite ljudima i obližnju kućicu preko puta Pejačevićevog dvorca gdje ste donedavno morali prijavljivati robu kad ste išli u grad na piju. Doduše, i Donji grad je do druge polovice 18. stoljeća nosio naziv Varoš, dok je njegov velik dio ličio na selo sve do 20. stoljeća. A neki su Donjograđani ne samo na periferiji, već i u užem krugu oko trga, u dvorištu držali svinje još i za vrijeme Juge. When you're alone and life is making you lonely,
you can always go. Downtown. Maybe you know some little places to go to where they never close. Downtown. You can forget all your troubles, forget all your cares, just go. Downtown. Things will be great when you're downtown. Trenutno najstariji datum spominjanja Donjeg grada u nekim povijesnim dokumentima je 16. svibanj 1699. pod imenom Inferior Civitas, a zatim se još navodi i kao Inferior Varos, Inferior Urbecula, Suburbium Inferius, odnosno u prijevodu Donja Varoš ili Donje Podgrađe. Neki su ga zvali i Perla Varoš, po krkanu Perli kojeg je povijest zapamtila po pljačkama i zločinima nad lokalnim stanovništvom u vrijeme Habsburško-osmanskih ratova, zbog čega su ga carske snage uhvatile i objesile negdje na ovom području, dok je sam naziv ostao zabranjen. Donji grad svoj naziv duguje geografskoj činjenici da se nalazi nizvodno od unutarnjeg grada ili tvrđe, odnosno u odnosu na njega u donjem toku rijeke Drave, za razliku od gornjeg grada koji je nastao uzvodno. Dakle, ime nema veze s engleskim terminom downtown koji označava kulturni i društveni centar grada. Upravo suprotno, DGO je od početka bio poznat kao radnički dio, dok je tadašnja krema bila u gornjem gradu. Prvi stanovnici Donje Varoši bili su doseljenici s takozvanog otoka, tadašnjeg naselja preko puta Drave koji se nalazi zapadnije od današnjeg Podravlja. Odmah za njima su se doselili ljudi iz ne samo okolnih sela i regija, već iz cijele srednje Europe, odnosno područja koja danas nazivamo Njemačka, Češka, Slovačka, Austrija, Mađarska, Hrvatska, Sjeverna Srbija i Sjeverna Italija. Uglavnom se radilo o migracijama unutar teritorija što su tada također bili pod vrhovnom vlašću Habsburške obitelji, koja je provodila taktiku naseljavanja novog stanovništva na ratom opustošena područja, što je Slavonija nakon carsko-osmanskih ratova i bila. Pri doseljavanju oni ovdje nisu zatekli ni mačku, međutim, nekad davno područje današnjeg Donjeg grada je itekako bilo naseljeno. Jaje, no znači to je novi spomenik sad kad se park renovirao, ali mislim da je to neko novo rađanje da predstavlja nešto tako, neku slobodu. Dio, znaš što znači? Da, nemam pojma, jevac. Razbijeno jaje, jebi ga. A jaje razbijeno. Uskrs neki. Jaje razbijeno. A ješi sve, jesi genijalac. Ješi sve. Jaje? Ne znam. Znači iskreno mete izgleda ko kurac i jaje ovdje. Znači, da je slika jebo. Znači možeš ti sad nagađati šta bi to bilo. Djeca, znaš što jaje znači? Ne znam. Čekaj, neko zna. Niko ne zna. Ovako nateki da vidiš ocije ovdje. Ajme, ide ponovite ovo. Nemoj to staviti. Ajde, ponovi to. Ne, to ne. Ja sam živio ispred Makedoncije, ja sam odrastao kuću pored Makedonke, tamo sam jeo svaki, naučio sam žvakat meso u Makedonci, ne. I kad su mi izgradili to ispred kuće, kad sam konto šta neko napravio, razbili su i čekam kad će popraviti. To je popravak, traje popravak. Nismo stali i gledali, ne ošero. Nismo ti stali gledali. Jaj na pododan te jo. Ne jaje, nego kao kita. Što stoji spomenik kite je. Zašto se nagnio Mata i ko te datira? Nisam, nego sam pogledao samo ovak i vidio ocija.
Ja sam Luka, nalazimo se na etu. Moj kum zove ovo super jaje, ali nije se rodila ni iz njega dinosaur, nego to je iz grada Murse. Nekad davno je bio tu grad Murse, i onda to jaje znači kao grad Murse, zato što se iz grada Murse rodio Osijek. Evo ga, može. Skulptura ovo radi kipara Slavomira Drinkovića, postavljena na trgu 2009. godine. Predstavlja grad nastao na gradu, odnosno Osijek koji je nastao na temeljima stare Murse. Ja se rodi iz jajeta pilić. Znači, koka rodi pilića u jajetu. A tak se iz grada Murse rodio Osijek. A čekaj, jel bi to trebala biti svrha nečeg? Ili jednostavno kak je mramor dobar, pa... Da, mramor, kvalitetan mramor. A da, ali... Vidi si da su se potrudili. Ali nije da ono, neš znači to, šta? Pa možeš tak pogledati i u kojoj god hoćeš mramor, evo. Tak se može i u auto pogledati. Da, ovo je specifično. Ima... Da, ima specifično. Ne, poseban ocija ima. Kad su Rimljani došli u ove krajeve, na mjesto današnjeg Donjeg grada je već postojalo pansko-keltsko naselje po nazivom Mursa, koju neki prevode kao močvarno područje. Početkom 1. stoljeća ona je postala manji rimski vojni logor u sklopu Dunavskog limesa na istočnim granicama carstva. Kako su se s vremenom granice Rimskog carstva širile prema istoku, tako i Mursa postepeno izgubila svoju vojnu svrhu. Postoji nekoliko verzija točnih granica Murse, a sa sigurnošću se može reći da se ona prostirala na širem području oko današnje bolnice, vojarne te Jelačićevog trga. Drugim riječima, ostatak današnjeg Osijeka lokacijski nema nikakve veze s Mursom. Može se reći da potpuni procvat doživljava 30. godina 2. stoljeća, u vrijeme cara Hadrijana, koji je Mursi dao tada prestižni status kolonije. Zbog te činjenice, danas cesta koja vodi u Donji grad nosi njegovo ime. Osim spomenutog super spomenika, turisti danas hrle u grad kako bi vidjeli i druge ostatke stare Murse. Jer pored njenih iskopina u razrvanom bolničkom parku, gdje se nekada čak znao i bejzbol igrati, posjetitelji mogu vidjeti i muzej ispod vrtića Maka, za koji vjerojatno zna manji broj ljudi da je tu nego što znaju Himenovu tajnu. Samo još troje zna moju tajnu. Čarobnica, čovjek oružje i Orko. Imamo i ovu cestu unutar građevinskog faksa, što je ajfora, ali također nitko osim studenata ne zna da postoji. A tu je negdje kod Javora i most, čiji se ostaci vide kad se Drava baš jako spusti. Sama Mursa je s padom carstva u 5. stoljeću ostala zanemarena i izložena pljačkaškim pohodima barbarskih ekipa, tako da je s vremenom u potpunosti izbrisana. Većinu će njenih ostataka vrijeme zakopati nekoliko metara ispod današnjeg Donjeg grada, dok će neki drugi dijelovi, stoljećima kasnije kilometar dalje, poslužiti za izgradnju novog naselja, Osijeka. Osobito se to odnosilo na izgradnju bedema tvrđe u 18. stoljeću, te biljske ceste preko tadašnje močvare. Toliko o toj priči o gradu nastalom na gradu, odnosno tvrdnji da je Osijek izrastao iz Murse. Pa vi slušajte jaje. Budući da od nestanka Murse i nastanka Donje Varoši postoji 1200 godina ničeg, vratimo se u 18. stoljeće.
Prve donjogradske kuće, ulice, crkve i groblja nastale su na užem području današnjeg Jelačićevog trga, okvirno od Hutlerove ulice na zapadu do Banove ulice na istoku, te Vukovarske na jugu i Drave do današnjeg groblja na sjeveru. Kako je stanovništvo Osijeka s vremenom raslo, car je 1783. zabranio pokapanja u samom gradu, zbog čega su nestala i dotadašnja groblja ispred kapelice Snježne Gospe, te ono kod katoličke crkve preslavnog imena Marina. Novo groblje se stvara izvan tadašnjeg grada, na neko šumoviti dio uz obalu koji se nazivao Pakao, jer je ondje vjetar pireći s Drave ostavljao jezive zvukove, pa se i ono nazivalo groblje u paklu. Međutim, još isto stoljeće će biti premješteno na lokaciju gdje i danas, par metara zapadnije od pakla. Od početka 18. stoljeća pa sve do prvih desetljeća 19. Donji grad je po broju stanovnika čak bio i nešto veći od Gornjeg grada. Danas se pak nalazi na dnu ljestvice osječkih četvrti po tom pitanju, a jedan od razloga leži upravo u starosti velikog dijela njegovog područja. Naime, budući da su se na njegovom velikom dijelu od početka gradile isključivo obiteljske kuće, u budućnosti jednostavno nisu postojali prostorni uvjeti za gradnju zgrada s velikim brojem stanara. U počecima Donjeg grada, centar ili ti žiža svega je bio trg Svetog Roka ili takozvani barokni trg, na kojem se ističu kapelica Svetog Roka i kip Blažene djevice Marije. I dok je Europa 20. i 30. godina 18. stoljeća uživala u skladbama, tončijima, huljićima svojeg doba, Bachu i Vivaldiju, u Osijeku tada nikome nije bilo do pjesme i slavlja. Naime, tih desetljeća kuga je u gradu samo 1739. odnijela više od 3000 života, ili gotovo polovicu od ukupnog broja tadašnjeg stanovništva. Kao zaštitu i znak zahvalnosti za borbu protiv kuge, Donjograđani su uložili u izgradnju spomenute kapelice, a zatim i zavjetnog spomenika. Inače, oni su samo slijedili već dokazano provjerenu zaštitu protiv te zarazne bolesti, budući da su u Osijeku iz istih razloga, ali još nekoliko godina prije, bili podignuti i kapelica Svetog Roka u Gornjem gradu i spomenik na Trgu tvrđe. Odmah nasuprot njih nalaze se kuća što je kroz povijest bilo u vlasništvu obitelji Kragujević i Mitrović. Inače, sam stari Ignjak Kragujević koji je sagradio kuću je po zanimanju bio donjogradski kotlar ili kazandžija, dok je Mitrović kod njega usavršavao obrt i onda je ostavio njemu u nasljedstvo tu kuću i njegovi potomci žive i danas. Tu starci žive. Nismo rekli taj Mitrović. Kragujevac, Mitrović, sve. Ne, Ona je danas značajna iz razloga što predstavlja najstariju kuću u gradu Osijeku, a neki izvori govore da je nastala 1764. godine. Naravno, svojevremeno su postojale i starije od nje, ali one nisu ostale sačuvane jer su bile drvene, pokrivene trskom, šindrom ili slamom, pa su kao takve stradavale u požarima kojih je u to vrijeme bilo često. Budućnost će pokazati da su kuga i požari u 18. stoljeću imali neizravan utjecaj i na izgradnju za Osječane općenito najposjećenije ustanove u gradu, odmah pored Baroknog trga. Bolnica je vrlo bitna. Naravno, dok je bolnica tu, sad kad gospoda preseli bolnicu, napravit će nam, naravno, bit ćemo zadnja rupa na sviralu, vjerojatno im je to i cilj. A i ovako fali. A da, mi smo sad stepenica, da jedna ta bolnica nas drži i iznad površine. Znači, mislim, ko bi došao iz Retvala u Donji grad, on dođe do bolnice i to je to. On nema pojma da iza bolnice imaš tržnicu, da imaš zeleno polje, nema potrebe. Nema potrebe.
Krajem 18. stoljeća trojica Suosjećana, donjogradski kožar Josef Hutler, krčmar iz tvrđe Kohlhofer i Isusovac Monsberger, svojom lovom osnovali zakladu koja je originalno trebala poslužiti za izgradnju sirotišta. Budući da je u to vrijeme velik broj djece zbog požara, ali u prvom redu raznih bolesti, ostajao bez roditelja i krova nad glavom. Međutim, političari s vrha su imali drugačije planove, pa se prikupljeni novac negdje izgubio u državnoj blagajni. Samo je njegov dijelić vraćen, ali tek puno desetljeća kasnije, kada se 70. godina 19. stoljeća konačno gradi sirotište, a usput i velika bolnica koju grad od tada nije imao. Dakle, od tada se većina Osječana rađa u Donjem gradu, ali samo odabrani ostaju. Ili barem oni koji su tu imali kuću. Među prvim donjograđanima je bilo ljudi i katoličke i pravoslavne vjere, koji su pričali i slavenskim, i mađarskim, i germanskim jezicima. Zanimljivo, većina su se Osječana bez obzira na svoj jezik, vjeru i porijeklo, još sredinom 19. stoljeća pri prvom popisu stanovništva u državi, izjašnjavali kao Slavonci. Tek će se nove generacije u procesu konstruiranja nacije u Europi krajem 19. i početkom 20. stoljeća, za razliku od svojih roditelja, baka i djedova, početi smatrati Hrvatima ili Srbima. I to ovisno o svojoj vjerskoj pripadnosti. Kako to obično biva, u centru svakog sela nalazi se crkva, a u slučaju Donjeg grada od početka se radilo o dvije, katoličkoj i pravoslavnoj, obje posvećene Mariji. Upravo je multivjerska pripadnost donjogradskog stanovništva tijekom 18. i 19. stoljeća činila ovaj dio grada različitim od tadašnjeg unutarnjeg i gornjeg grada. Ta je posebnost bila naglašavana primjerice na službenom pečatu Donjeg grada, na kojem se mogu vidjeti obje crkve. Nešto bliže tadašnjem glavnom baroknom trgu smještena je pravoslavna crkva Uspenja Presvete Bogorodice. Iako župa postoji tu još od prve polovice 18. stoljeća, sama crkva kao građevina je današnji izgled u bizantsko-istočnom stilu dobila u novije vrijeme, točnije 1979. Do tada se gotovo 200 godina po vanjskom izgledu nije razlikovala od susjedne katoličke crkve. Prvobitna crkva građena je u baroknom stilu, u tom zapadnom, da kažemo, katoličkom stilu, jer u to doba, za vrijeme Austro-Ugarske, pravoslavnim vjernicima nije bilo dozvoljeno da grade crkve u istočnom bizanskom stilu i na neki način to govori, ako smo zvanično imali mnogo prava i privilegija, ipak u tome možemo da vidimo i jednu često puta skrivenu, ali otvorenu težnju tadašnjih vlasti da pravoslavni Srbi i ostali pravoslavni žitelji koji žive na ovim prostorima postepeno pređe na Uniju i primi rimokatoličku vjeru. Naravno, to se nije dogodilo. Iz tog razloga crkve iz tog perioda su gotovo identični, nema razlike po spoljašnjoj arhitekturi, po spoljašnjem izgledu, nema razlike između katoličke i pravoslavne crkve. Stara pravoslavna crkva u svom baroknom stilu srušena je od strane ustaške vlasti krajem 1941. Samo nekoliko mjeseci nakon uspostave nezavisne države Hrvatske.
Na kraju Drugog svjetskog rata ovdje je bila jedna velika gomila cigala, zaista jedna scena koja je jeziva. Dakle, imate jednu ogromnu gomilu cigala na ovom prostoru gdje je sadašnja crkva i koja je bila većim dijelom već rasprodana i ljudi su to razgrabili i dan danas se zna točno koje su čak i kuće i pomoćne zgrade gradnje u Donjem gradu od te cigle. Ono što je na kraju Drugog svjetskog rata ostalo od tih cigla, ostalo je da se sazida ovaj zvonik i to je služilo u početku kao mjesto gdje se oglašavalo, gdje se pozivalo vjernike na bogosluženje, gdje je postavljeno zvono, a bogosluženje se vršilo u ovoj zgrađenom objektu gdje je sada sjedište crkvene općine. To je bilo vršeno bogosluženje dok se nije podigla ova nova. Za vrijeme Jugoslavije, kada su i sagrađeni zvonik, odnosno današnja crkva, odnosi između katoličkih donjograđana prema pravoslavlju, ali općenito Hrvata prema donjogradskim Srbima, bili su drugačiji nego u današnje vrijeme. Bio je jedan proto Lazo koji je bio predivan čovjek, koji je volio djecu, ni slučajno nekog nacionalizma. Onda moj svećenik Bulat zamoli me da idem ministrirati u pravoslavnu crkvu kod prote Miška. A oni su bili jako dobri i ja normalno ko će idem ja, jer znam da ću od prote Miška dobiti, odem, ministriram, oni gledaju, danas je to neshvatljivo, a prije je to bilo normalno. Završi misa, ja onako mal čekam, a proto Miško meni ubaci u džepić, šta ja znam koliko dinara, ja sretan. Naš svećenik Bulat je slao djecu na pravoslavni Božić da idu čestitati sa čestitkom i kaže idi dobit ćeš bombona i kolača. Među tim dječacima bio je i Branimir Glavaš. I tako se upoznao sa protolazom i vidiš kako je to život dug i čudnovat. Oni su morali, protolazu ima sina Milorada, koji je liječnik i oni su morali izbjeći kako je to bio 1991. te nacionalne sukobi i oni su pobjegli u Vojvodinu. U jednom trenutku, kad je Glavaš saznao, to zvao ih da se vrate i da će dao im garanciju da će oni čuvati. Toliko smo bili povezani dobro, njegov je sin postao doktor, kad je trebalo nešto, uvijek se kod njega dolazi. Čekaj. On sam, Marijena. Halo? Potrošiti u cugu na neku budu. Jedno što sve zanima, gdje si bio 1991. Dobro, ajde prvo da se zahvalim što si dao priliku da pričam o ovome. 1991. ne sjećam se svega, ali bio sam u izbjeglištu. Nisi ko Boško Buba uzeo pušku, strigojne, ne. 4. Bili smo. Dalje. Velik broj ulica i danas u ovom starijem dijelu Donjeg grada nosi imena koje možemo povezati s pravoslavljem i osobama srpske nacionalnosti. Čak i Petkova ulica dobila ime prema Svetoj Petki, pravoslavnoj svetici, a ne prema Velikom Petku, kako se ono danas tumači. Takva činjenica ne treba čuditi ako znamo povijesnu povezanost Srba i pravoslavlja s Donjim gradom, koja je bila izražena od njenih početaka u 18. stoljeću, pa sve do Domovinskog rata 90-ih. Znamo da je došla nova vlast 90-ih, međutim imena su ulica ostala. Koji je tvoj komentar na takvu situaciju? Pa evo, konkretno za Zmajovinu i Radičevićevu mislim da nijednog od njih ne bi trebali promatrati kroz neku nacionalističku perspektivu, općenito kroz nacionalnu pripadnost. Naravno, nijedan ni drugi su imali utjecaj na srpsku književnost u 19. stoljeću, ali evo recimo Zmajova koji je Novosađanin, živio i umro u Austro-Ugarskoj, ali uglavnom podržavao Hrvate u borbi protiv tadašnje mađarske politike. Slično i Radičević koji je porijeklom iz Broda, ali je isto tako spominjao Hrvate i Srbe kao braću u kontekstu borbe protiv tadašnje mađarske politike prema Hrvatima. Koji su problemi srpske manjine danas u Donjem gradu? Problemi srpske manjine su uglavnom danas ove neke društvene prirode, to je znači ta stigma rata, jedna opća generalizacija i taj osjećaj nepripadnosti, iako je od rata prošlo 30 godina. Mene žalosti kad ja
kad prošetam Donjim gradom, zelenim poljem gdje sam odrastao i na zidovima dječjih igrališta i slično vidiš natpise koji su govori mržnje protiv Srba. Kažem, ovo što ja znam za ta sranja oko pravoslavne, šaranje zidova, ne znam, neko im je kukasti križ na ne znam, 10 mjesta, ubi Srbina, zid su rušili tamo kod mene u ulici. Jer pravoslavna ima dvije strane, imaš na izlazdi škola i ova moja ulica Gojkovića. Pogotovo za Novu godinu djeca kad su izlazile iz škole. Ili za njihovo Božić ili nešto uvijek se... Imaš sandučić za pisma i ubaciš imaš sandučić za petardu. I on se rasvjeta, i svima je to bilo zanimljivo. Ne me samo ovo za pravoslavnu crkvu, jer nema pojma o tom. To znam ko je, brate, ali to je starije i dečki. Neko sranje u vezi pravoslavne crkve, neki grafiti ili nešto? Ne, to ne sjećam. Ne, to ne ništa. Ništa. Koja pravoslavna crkva? Pa ova naša, Vjeruj mi da nemam pojma ko je pisao i da li je bilo, ali ja mislim da je u tih prvih dana, 91. druga, da je to onda je bio nacionalizam, baš na vrhuncu i ja mislim da je toga bilo tamo. Da to se znalo uvijek, kad im je Božić sljedeći dan, odmah su zidovi, ideš i gledaj. A ja mislim da tu ima i malo, opet tih ratnih priča, Srbin, Hrvat, druge vjere. Mislim, to nije ni od vjere, nego ja mislim da je to zato što je baš Srbin, Hrvat. Klasika. Kaže, niti su mi u kući govorili naravno oni su govorili da moraš poštivati druge. Koliki god da su i odakle god da su. A bilo je više, tako da... bilo je manje mržnje u ratu tada nego sad u miru. Znači sad se više se gleda etnički, odakle si, šta si, krvna zrnca nego ta što se gledalo. Ja sam to tako doživio. Bilo je jedno baš napisano, stvarno se ne sjećam. Iako ima sporadičnih incidenata, ali moramo reći da previše ne obraćamo pažnju na to jer imamo mnogo više divnih primjera kršćanske ljubavi i dobrote, tako da gotovo svakodnevno možemo vidjeti vjernike, katolike i ostale koji prođu ovdje pored naše crkve, koji se prekrste, poklone i na taj način iskažu i poštovanje prema nama. 2018. svjetsko prvenstvo u Rusiji. Jer nećete pitati koliko sam vidio između Rusije i Hrvatske, nego kad je Srbija ispala, pošteno od Švicarske, da ne može poštenije. Za kog si navio ostatak svjetska? Od Šačirije. Kad su Čaka i Šačiri uvalili ove golove. Od srca, nikad nisu draži gol u životu. I poletili. Za kog si navio posto? Navio sam od samog početka za Hrvatsku, ali evo ti zanimljivost, finale sam gledao u Srbiji, u Novom Sadu, sa strancima za vrijeme Exit festivala. I za kog si navio u finalu? A evo i naše 100 metara dalje. Koliko je ovaj dio važan za katolički svijet, pokazuje slučaj kada je papa Ivan Pavao II prilikom posjeta Osijeku u 2002. godine odlučio svoj papamobil oprati baš u Donjem gradu. Pa to ti živa istina. Ja sam dobar sa čerkom, u stvari žena moja je dobra sa čerkom što drži taj James. I to se znalo, pa oni su jedno vrijeme reklamirali se, mislim da je reklama bila, ako je papa mogao prati kod nas, možete i vi, mislim da je tako bila reklama. Jebalo vas 150 kuna. Da. Šta, niko ne zna? Ne. Današnji izgled crkva je dobila 1775, ali sama župa je nastala još tamo 1714. godine.
Ćao. Šlice si zakućao. Župa je da čudo i ima druženja, puno aktivnosti od nogometa, katoličke malo nogometne lige, od tu Blagi može puno više reći do zborova, do ministranskih sastanaka, putovanja na more je bilo, bili smo društvo, baš klapa smo bili svi uvijek, tako da sveže nas u Župu, priče lijepe. Vukojević, Brankiću bježi s tim, nismo zaraženi, odjel bježe. Nemoj da... Jurić zvani dragi vođa po onom iz Sjeverne Koreje. Da. Čovjek voli zapovjedaš, šedo po crkvi, Miki donesi ovo, odnesi ono i onda tako traži fizikalce da dobije nadimak dragi vođa od nas interno tu Župljana. Gledajući povijest Župnika ove crkve, vi ste već u top 3 po stažu sa 16 godina. Ja sam u vrhu rekorda i manje više ovdje su župnici dolazili i onda su ih uglavnom iznosili odavde i to u resu. Srto mladih, odvojiš vrijeme ponedjeljkom u 8 sati i budeš, dođeš tamo, se skupiš, on duži kaže, samo vi, kaže, ja volim kvantitetu, koliko to ne zanima. Datum osnivanja Župe, 12. rujan, se tek krajem 20. stoljeća s promjenom političkog sustava, ali izmijenjenog etničkog i vjerskog sastava stanovništva, počeo obilježavati kao dan 4. Donjeg grada. Međutim, kod većine donjeg građana prođe gotovo nezapaženo i slobodno se može reći kako po obujmu proslave nije baš u rangu nekih prigradskih kirbaja. Zašto misliš da si kompetentan za komentiranje donjogradskog kirbaja? Pa, iz razloga što 27 godina sam živio u predgrađu grada Osijeka, a u Višnjevcu je nadaleko poznat najbolji i najjači kiroj. A evo, zadnjih 13 godina svog života živim u Donjem gradu, pa mislim da sam dovoljno vidio koje su razlike između jednog i drugog. Ti bio mi stranci? Jesam. Hajde kirve kod nas. Nemam pojma. Evo, ja datume ne pamtim nikad. Ja iz povijesti imam 2 uvijek iz datuma. Ta 2 kirve su neusporediva u biti, jedino što im je slično da su to 2 crkvena goda, a sve ostalo je neusporedivo. Slaven, jesi ti bio u stranci? Jesam. Kad je kirve kod nas, koji datum? Ako nije 11.9. Ako nije tako nekako, a? Stativa je. 12. 10, 12. To viš da sam zapamtio. Ja nisam znao da je negdje 9, ali neću ispod. A je. Mate, koliko si godina bio mi stan? 17? Ne znam. Kosari je otpalo, onda više nisam bio dobar. Zna kad je. Znaš kad je kirve kod nas? Kirvaj? Tijelo, 14.6. Imamo ovaj dio gdje je to velika proslava, sudjeluje cijelo mjesto, otvaraju se puno šatora, lokala, dolazi cijeli grad i na mom kirvaju kroz moju kuću je svojedobno prolazilo 50 i više ljudi tijekom dana, a donjogradski kirvaj iskreno ne znam kakav, jer nikad me niko nije pozvao, niti sam ga slavio, a što je najtužnije, ja ovih 13 godina nijednom nisam proslavio donjogradski kirvaj, tako da... Čekaj, kad je stvarno kirvaj? 12. rujna! Čekaj, sad... Nemam blage već. Znači niko nije znao. Evo kapitan katoličke nogometne. Kad je kirve kod nas? Kad je crkveni god? 12.9. Evo, daj jedan to! Hoću izbaciti, evo da. Čovjek ode, znači 2 puta u crkvu godišnje i zna, kopara svaki dan i ne zna. Nisam, brate, Kogod spomenje Višnjevački kirvaj spomene i pitanje jesi preživio, jel neko završio na hitnoj, tako da evo, ima i ta negativna konotacija cijele te priče. Si bili kada u Višnjevcu od kirva? Jesam bio kad Robi Hanice tu kod cijeli kirvaj. Znači ima to 10 godina. Kroz vizir onog od motora je neko zava. A znaš koji je bio s njim Crniš od Žiskve? Najnormalnije postalo da se u jednom šatoru odviju ili
5, 6, 7 tučnjava tijekom večeri. I evo, iskreno, ja ne znam nijedan šator koji je preživio Kirvaj, a da nisu bile solene stolice, stolovi. Da, ali nije to nigdje tak, to je samo u Višnicu. Da, to je jednostavno zaštitni znak postao, tako da su i grupice iz različitih dijelova grada Osijeka dolazili da oni isprobaju svoju sreću, jer mi stvarno stalno marišemo, tako da, evo. A dobro, nije do njih, evo, to je staro samo. Da, više. Oni se između sebe potuku. Nemoj s kim između sebe se potuku. U Donjem gradu je tak šta nemoguće, jer niti imamo šatore, niti nam dolazi ko. Putovanja su bila, daj mi neko najsvježije. Najsvježije? Ja sam u mirovini. Maja, ti ideš. Ne znam, najsvježije, ali najbolje je bilo svjetske katoličke mladeži u Madridu, kada se 2 milijuna mladih došlo u grad od 4 milijuna. To je bilo. Opa, je li Madrid najdalje što ste bili? Ja da. Pa da. A bila su ova nekad daleka, ali to nismo išli kao grupa. Bila je tamo Panama, sad bila je to ne znam šta. Susret mladi, ali to nismo išli to daleko. To župa nije htjela platiti. Dragi vođa s nego kesu. A Španjolska je definitivno najbolja, to smo bili 2 tjedna, sam se bacili. 2 tjedna, znači račun to... A nije, pa ne. Da, to je naša lemuzija, da. Nismo išli bio bi to onaj gotov. Hvala mi crkva fasadu, da. Ja se ovdje osjećam domaći, osjećam se prihvaćen i osjećam se vrlo zadovoljno. I ako bi danas sutra morao ići odavde, mislim da ću ići sa velikom tugom i žalošću i ne znamo što će meni, koja je to župa i što bi, koja dužnost bi mogla meni unaprijediti da ja ne budem ovdje. U vjerskoj različitosti Donjeg grada ukazuje i činjenica da su prvi Židovi ovdje doselili već sredinom 18. stoljeća, a na prijelazu iz 19. u 20. sagradili su i sinagogu nedaleko od katoličke crkve u Cvjetkovoj ulici. Ona je očuvana i danas, iako je sama zgrada 70. godina 20. stoljeća prodana na evangeličkoj crkvi u čijem se vlasništvu trenutno nalazi. Između katoličke i pravoslavne crkve nalazi se matica koja je kroz svoju 300-ljetnu povijest proizvela mnoge velike, srednje, male, ali i vrlo male donjogradske umove. Kako? Mi spadamo na mlađu populaciju. Ne, nego smo išli na te... Sigurno neki asimptomatski. Nije, nego je to povjesničari nemamo, ja sam mislio to 2 metra. Nije 2 metra. Ali njega svakako iskoristili. Tako je. Ovo su bili 2 dečka. Tako je, ćao bracika. Vidiš što se skockale za televiziju. Da, skockale. Ne, ja moram sliku jednu pokazati. Ja sam čačkala sam nešto. Vlatka može povijest predavati iz iskustva. Kada se Osijek na prijelazu iz 17. u 18. stoljeća počeo širiti, u svakom dijelu grada je nastala po jedna škola. Najstarija među njima nalazila se u Tvrđi,
ali iako se u vezi nje spominje godina osnivanja 1698. Ni danas se ne zna gdje se ona točno nalazila. Tako da se oko primata mogu boriti preostale dvije. Donjogradska Jagoda Truhelka i današnja osnovna škola Svete Ane pored katedrale u Gornjem gradu. Nigdje ne postoji dokaz da je, koliko ja znam, kad smo radili taj projekt jedan vezan uz to, nigdje ne postoji dokaz da je baš Sveta Ana starija. Ova škola je gorjela, ne samo 80. nego je gorjela i prije toga. Navodno da su čak neki dokumenti pronađeni u ciglama, a većina je toga godine je izgorjelo. Znači, nekako konkretnog dokaza o tome od koje godine, tako da svi zapisi dvoje oko toga je li starija ova škola ili je starija Sveta Ana. A što u konačnici nije. Koliko je 2 puta gore? Vidi, vremenom znam da je tu bila i obrtnička škola. Pa jedan dio bio obrtnička škola, jedan je bio pučka škola, osnovna škola. Pa su bila njemački razred, ovi hrvatski razred ili ne znam. Čak je bilo jedno vrijeme u nekim dokumentima pravoslavni i katolički, čak i ulazi, bilo je tu svakakvih dioba, ali su uvijek je bila škola. Znači, nikakvu drugu namjenu nije imala, nego biti školom. Škola nije nosila neko posebno ime sve do 1958. kada u duhu socijalističke vlasti dobio naziv pod kojim se sjećaju starije donjogradske generacije. Bratstvo i jedinstvo. Pa znam da je gorjela negdje na početku, odnosno negdje u 19. stoljeću, tu negdje je baš gorjelo. Onda kad sam ja išla u školu su zapalili zbornicu i dnevnike. To je 20. stoljeće. To je već 20. stoljeće, to su klinci. Sad je vrijeme opet da polako gori. To su klinci napravili. Sad napitam, kad si došao raditi otprilike? Otprilike? Pa se sjećaš točno? 4.9.86. Četvrtog. Otprilike oko 8 sati ujutro. Tako da imam još do mirovine oko 5 godina, 4 mjeseca i 17 dana i 14 minuta. Ali ko broji? Ali to sve otprilike, ja. Obrana i samo obrana, nije bilo to za vrijeme Jugoslavije? Obrana, bila je obrana i zaštita. Obrana i zaštita, obrana i zaštita, ali jesu li bili kod engleskog nekakve takvi rekviziti za tu? Meni je neko to rekao. Ja ne. Je bilo nešto? Ja sam predavao obranu i zaštitu pored tjelesnog prije rata, nije imao ko predavati pa sam ja predavao. Imali smo temu, recimo, najaktualnija tema je bila puška M48. Pa su učenici rastavljali pušku, znali rastaviti zatvarač. Pa smo čak i na gađanje išli, to je puščevina ona koja kad grune odvali ti rame. To smo mi radili, moja generacija je u prvom srednje. U prvom srednje smo imali tu obranu i zaštitu i mi je tu odvaljivala plave fleke kad grune, išli smo na Pampas. Za čega namjena puška M48? Lene, jesi ti imala obranu i zaštitu? Ja sam 88, više to nije bilo, ja sam 88 bila prvi razred, a to je možda bilo za starije, ali to je bilo od 5. do 8. Ne, do 8. razreda, 8. razred. Ja nisam imala. Puška M48 namijenjena za uništavanje žive neprijateljske sile i lakih tehničkih sredstava, vatrom, nožem i kundakom. Najbolje rezultate postiže do 400 metara pojedinačnom paljbom i sređenom paljbom od više strelaca do 800 metara. Domet zrna je 4 kg. Kakav štreber! Pa kako puta to moram ponoviti. Rezali, pravili voćne salate, učili šivati, dečki, curice, svi zajedno, bez obzira. Imali smo likovni bio kabinet domaćinstva, imali smo perilicu, sudoper, štednjak, mogli smo kuhati. Svi smo imali kute. Da, kute su nam bile glavni modni detalj i to je bilo sjajno. Znači, kute su bile išarane. Smijeli se to? Poslije. Dok si mali, svi smo imali kragnice koje je dok si bio ništa. Moja je bila cijela išarana. Poslije toga je bila imena su pisala. Ali su se imena pisala, bila je išarana kuta. Da, onda je bilo hoćeš li si odrezati rukave ili nećeš odrezati. Znači, hoćeš li je ovako skratiti ili ćeš je produžiti. U biti, nisi se mogao drugačije izraziti, pa je svako imao svoju kutu koja je bila izdizajnirana na njegov način. Kada nestaje ti predmet?
Poslije rata. Ne, ona pokojna već. Ja bih vratio nazad domaćinstvo umjesto vjeronauka, da se mene pita. Ali reca, ja vidim. To ne smiješ. Ja, Zašto ne bi smio? ja se recimo Volim pitala prleta djecu. uvo. Sad, ja isto znam, ja sam isto bivša učerica, bila je bratstvo jedinstvo do 91. Jagoda Truhljaka se promijenila 91. Jel? To je... Ja to ne znam, ja nisam radila to prvo znam. Je, za vrijeme rata, ali Pa tako da, se, rat. 91. se promijenila. Domovinskog rata postala je Jagoda Truhljaka 91. godine. Tako, da. Možemo sjetiti kako je škola dobila ime. Ružica Mandić, učiteljica koja je radila u ovoj školi, ona je na učiteljskom vijeću poslije rata to predložila. Ja tada nisam radila, ali znam da je tako bilo. Znači učiteljica jedna je predložila. Je li bilo još imena u konkurenciji? To moram pitati nekoga koji tu radi duže. Imali smo mogućnost predlagati, ali niko ništa nije predložio. Ona je jedina se sjetila Jagode Truhljake i po njom, eto, njen predlog je normalno prihvaćen, pošto je bili jedini. To bolje taj dio izraži. Briši ovo. Briši. Pokušavam smisliti neko pitanje, ali da se svede na donjogradsku djecu. Sad ne vidim tu nikakvu specifičnost. Pa ni nema nikakve. Djeca su djeca bilo gdje dalje, mislim. I struktura stanovništva se promijenila, ali to ovdje nije toliko vidljivo. Primjerice, ne znam, zna se ono prije Jug, Vijenac, to su bile katastrofa škole, bile su katastrofa sociostruktura, oni koji su makljali su se tamo do iznemoglosti. Mislim, sad je Tinujević jedna od škola u kojoj se čudesa rade, recimo. Ja ovo sad moram puskitati. Nekad potrebu izaći iz Donjeg grada? Pa ne. Jedino ako idem kod svoje sestri, onda moram ići gornji. Jer ti bude onako malo... Ne bude mi niš. Jako mi dobro bude. Kao da sam i u Donjem. To uopće ne skužim. Spomenuo sam ranije da su se Gornji i Donji grad praktički odvojili od unutarnjeg grada ili tvrđe odmah čim su i nastali, na prijelazu iz 17. do 18. stoljeća, da bi se ponovno ujedinili tek 1786. na 2. prosinac, datum koji se danas obilježava kao Dan grada Osijeka. Međutim, na stranu bajke o bratstvu i jedinstvu, može se reći da je taj događaj iz birokratskih i gospodarskih razloga bio isforsiran dekretom cara Josipa II. Ni nakon ujedinjenja nije bilo niti gospodarskog ni urbanističkog povezivanja. Razdijeljeni livadama i pašnjacima, oboji su i dalje bili udaljeni od tvrđe pol sata hodanja, odnosno sat vremena međusobno. Antagonizam između Gornjeg i Donjeg grada se nastavio u idućim stoljećima, a njihova je različitost bila najvidljivija u tome što su većina imućnijih ljudi u gradu bili gornjograđani, nerijetko plemićkog porijekla. Oni su se protivili ujedinjenju prije svega jer s donjograđanima nisu htjeli dijeliti godišnje sajmove, što su se održavali samo u njihovom dijelu. Osim toga, nisu bili toliko tolerantni prema različitim vjerskim skupinama koje su bile karakteristične za Donji grad. Zbog vlastitih interesa su se čak i revolucionarne 1848. našli na suprotnim stranama. Donjograđani su podržavali Jelačića i cara, a gornjograđani Košuta i mađarske revolucionare. Također, kada bi gornjograđani pokušavali sprdati donjograđane, nazivali bi ih repancima, jer su se kao nalazili na kraju ili repu grada, što baš i nema smisla onima koji u Osijek dolaze iz smjera Vukovara. Ali neka, rep je prvi dio Republike, a u konačnici
Nismo mi ti kojima je retvala zapad. Iako je DGO Republika izgubila svoju političku samostalnost spomenute 1786. ona teritorijalna nestajala je postepeno. Godine su prolazile, a granica se redom probijala s cestom, tramvajskom prugom, pješačkom i biciklističkom stazom. Jedino je sjever zdravom, prkosno, neokrznut, stajao stoljećima. Ali ne treba spojiti sa centrom, brate mili, ali centar će nas upropastiti. Ne treba nikad to spojiti, brate mili. Hvala Bogu da ovaj ne da kran. To navuče se drlozi tu djeci našoj, brate mili. 100%. Vidjet ćeš da će ići s bajsovima, pizdarijama dolazi tu i bure, svi će se zavlačiti tamo kod RRF-a i o. Jel ti trebaju taki drlozi? Neko ostave, oni svoj drlog, brate mili, da imaju. Imamo mi dosta tu, brate mili, drloga. Pa jebi ga u pičku. Sjever je izdržavao sve do 2024. kada je s činom spajanja promenada pao i posljednji bedem ostataka nekada slavne republike. Odavno su pak nestali i predstavnici reda u vidu policije, noćnih i poljskih čuvara, zaduženi za opažanje nekada učestalih požara, ali i sprečavanje mogućih fizičkih obračuna Gornjograđana i Donjograđana. Posljednji veći dogodio se u ljeto 1992. Misliš kapulja ću staviti? Da, danas ću staviti. Pa ja sad 48, znači to je bilo prije godina i godina. Sad ono kako smo i pričali ovih dana i Kurto i ja, stvarno isto, niko se ne može točno sjetiti koji je u stvari razlog bio. Zato što smo se izlazili u centar i oni su smatrali da su oni kao ugroženi. Što mi dolazimo tamo. A nisu bili. Pa šta, oni su napadali, napali su njega, zašto? Bez veze. To je radi njega, radi buvala. Neko sa zelenog polja je dobio batina, sjeća se kod dan danas, u gradu i tražili su ostale kao iz Donjeg grada, isto da, kao da ih prebiju. Ja i Kole smo bili kod Bijele lađe, bila je guža, dok su ljudi svega ženi bili, bila je guža, nije bilo mjesta i mi smo iznad Bijele lađe sjedili, nas dvoji cijeli kokice. Kad domu zakuva vatru, ona slambo šode i zakuva vatru. Znači njih jedno 20-ak je prolazilo kraj, svi vikali su ovi su iz Donjeg grada, ovi su iz Donjeg grada. I ovaj kaže jedan kao nije, ali ja sam 6 godina živio na Moša Pijade, znači zamijenili su me kao nije on iz Donjeg grada, nije on iz Donjeg grada, on iz centra isto kao. I ovaj jedan kao ma nije on ti iz Donjeg grada i tu su oni znači prošli neki 20 metara od nas i gledali nas, vrebali nas prelome. I uglavnom ja kažem Koki sad nećemo bježati, znači ako počnemo bježati kao bogeni smo, ubit će nas. Ja kažem, ajme sad lagano ostavim kokice i do tramvaja, do trga. Zove, napali ga. Problem u srednjoj školi. Ne, našiš u piću. Zlo, znači to se ne pita uopće. Specifično ti je bilo za Donji grad, za tu generaciju, to ti Samba uveo, napali su nas. Znači, kad god pređeš zeleni most, to je ta nelagoda, napali su nas. I uvijek nas gledaju i ovi će nas sad napali, mislim, to je mentalitet ono strašan. Koliko nas bilo? Pa bilo nas jedno 200. A bilo nas jedno 50. A bilo je, nemoj se, ba bilo više. A nije prvi dan je bilo 50. Ma bilo nas je više. Pa dobro, bilo nas je 50. Pa ja vjerujem da je to, ma ne, pa to je bila masa, to ja vjerujem da jedno 50 do 80 ljudi je sigurno. Moreno zove Balote zovu Game zove ove i tu se skupljala, znači ekipa idemo, znači u roku od nekih sat i po vremena. Ja uopće ne znam odakle se nas toliko skupilo na kraju. Pa dobro, vidi. Znam da sam ja Džumi ovdje negdje rekao, Džuma, aj tamo na zelenom polje i dovuci sve kog znaš. Bog te, odjednom 2 puna tramvaja. Ko je bio taj, bez tog si nije išao? Pa znači tu ti je bio Dukat, tu ti je bio Šomi Kralj, tu ti je Crni, to je stvarno, dečki su bili znači, oni su bili recimo glavni u Donjem gradu, potom u generaciji. Znači, Iha, na čelu kolone? Darkos, znači prva bojna, neprobojna, prva ide. Ja se sjećam da sam sjedio tamo u tom Royalu, onda bio onaj Royal, oni su onda
bašću ima kao vrt na ovom dijelu, gdje je sad ta staza. Da. Sjedio tamo sa curom u ono vrijeme i to je bilo jebote baš ono ko u filmu. Bilo ljudi na terasi, ono, vojske što znam, što ne znam, 90% nas znalo. I jedan put mrak u gradu, nestalo struje. Čuješ, da, čuješ ono, pozadinu neku tutnjavu, neku grmljavinu, šta je to, nije to bila grmlja, ali čuješ ono. Znači, nestalo struje, ali pazi, non stop rasvjete. I burez mi taman, kak smo s tramvaja. Mi smo tramvajem išli kod pička. Jebote život, ono. I burez i jedan put DGO. I što bliže i bliže, ono čuje, razaznaš ono DGO. I taman kuš od Donjeg grada, od onaj zavod prema nami. Kažem, ko u filmu, svjetla se popalila, znači došla struja, vidiš klapa. Sad svi ono, mi u Royalu vidimo, masu ono, šta je ovo, ko je ovo, i Borteleć, šta je. Ja skonto koji, naši koji, rekao, to je DGO, ponosan koji. Ja sletio ispred njih, kuši stao i sad oni, ono, znali smo se svi. Kad su me vidjeli, svi stali, smirilo sve, kuši, taj lik, počeo on skakat ispred, šta, DGO, ovo, ono, šta. Ajmo ovo, ono, i sad svi stoji i čekaju šta će biti. Ja se sjećam samo da je Iha bio prvi Burez, znači sigurno prvi, i da je taj dečko, taj Orlando stao Burez ispred i da si ti došao Burez, da je to nešto bilo, ti si ga znao, ne znam odakle, glavno znali ste se i bilo je ono da aj kao dobro, aj sve okej. I normalno, Bog, kak je to trajalo sad neko određeno vrijeme, Burez, on je onak bio, mislim, bahat. Imao je srce, iskreno, on je stao sam ispred nas, 50 ili 100. Sad da li on bio cuga, nije manje važno, ali da je imao muda, imao je. Pa još Samba dolazi, smiruje, da tog se sjećam, Burez meni bilo ono, znaš, nepojmljivo, stari brate mili, kad ti kaže mir, Burez, to je to, nema tu Bureza, ima muda ono ko... Jebote joj, kao, staje, joj, neš počeo, ajde, pričam. Evo, kurac i Orlando i sve. I on zamakne nogom i Ihu oplete. I Iha ni 5 ni 6, odmah palicom u vuglu i rekao sad ih lomite i tu je onda nastao dar mato. Počeli lomiti sve koji su tamo bili. Ja mislim da je to najbalo i krivo i nevino, jebi ga tak i bilo. Znači, a to i naši udarnici kad su vidjeli krv, to je strašno bilo i odmah su krenuli, znači, prema njima, da bi se oni, znači, uplašili. Oni su se uplašili kad su vidjeli šta je to, znači, kreće prema njima, a onda... Dobro, koliko je njih bilo? Njih je bilo isto koji i nas, znači, možda je bilo 5 manje nego nas, razumiješ? I sad ovi naši, znači, što su iz drugog plana napadali, više nisu znali koji su oni, pa su počeli sve tući. Znači, sve su tukli, znači, i muško i žensko i ono strašno. Jebote, kaže, bježe ljudi s trga. Znaš, dolaziš na trg, ono jedan put, ne znam, horda budala, ljudi u šoku, znaš, vidiš po facama. Par tisuća ljudi. Glavaš sjedi na terasi tamo u centralu, da, sjećam se. Ono, lega. Mi vijali ono glava tamo i šeksi, ali ne znam koji je. Da je neko rekao isto, evo kao, sad će Murija, i mi smo se doslovno razbježali. Ja sam ušao u autobus i išli smo odmah na stanicu kod knjižnice i da smo tamo išli prema Parku kulture, pa iz Parka kulture na Dravu, pa smo Dravom došli do Donjeg grada. I grafiti nastao tada... Grafiti je poslije toga, ja mislim. Grafiti je 95. Bljesak je bio, sjećam se Bljesak, da je vojna policija stojala tamo. Da. A ti sjećaš da si ti prvi napisao auto ovako, da ja nisam htio, dok ne padne mrak. Znači on je izašao iz tramvaja, skini onaj čep i ovako, DGO neredi, napisao, sjećam se kod dan danas, da si to napisao. I to je i ostalo. I to je ostalo tjedan dana, jel da? Da. Baš je bio na jebenoj lokaciji, a vidiš odmah kako dolaziš auto, pješke je bilo baš ti onak... U biti Donji grad počinje već kod remize, ali uvijek se gledalo od bolničkog parka i naselja prema Zelenom polju. Tako sam ja uvijek nešto crtao, oni su mene kao, ajde, bubi,
ti moraš napraviti grafit, i kao kuć ga nacrtaj. Znači, dobio sam rok od nekih sat vremena da nacrtam neki grafit i ošao kući, znači, nisam baš ni neku inspiraciju, ali uvijek sam htio da budu to neki likovi, znači, režanje neko i da bude kao malo agresivniji. A što me iznenadilo, grafit tek kasnije dobija ono svoje što mi nismo ni osjetili, ni znali. Znači, generacije poslije, znači, DGO neredi, znači, to ti je ostalo. I danas se koristi taj termin, kad se negdje ide u grad, kad je DGO neredi, odakle ste, cijeli grad već govori DGO neredi. Znači, zbog toga. Kad je prefarban. Da. I jel znate, opet kažem, ne morate poimenično. Da, zna se, pa lik je otvorio trgovinu s nekim slušnim pomagalima i prvo je stavio neku reklamu svoju za ta pomagala gluposti. A mi smo tamo skupili nešto novaca, neki turnir je bio prije nego što ostavio. Većina ljudi je popizdala zato što smo mi organizirali turnir u Nogošu, ekipe su dale novce, a sve je bilo kao u dobrotvorne svrhe da se obnovi grafit, da se kupe baš boje ili to sve što treba i ja mislim da je obnovljen grafit i onda je došao lik i nalijepio ali to je ko spomenik zapravo, to svi znaju priču o tom grafitu i praktički svi svima je bilo super. Ali uglavnom bilo je tu nekih problema kasnije i to onda, ne znam, neko je prašarao njemu, Ne prašarao, izlog razbio. I izlog razbio, da, bravo. To je u biti bilo, mislim, kako god je prolazio neko u neke kasne sate kad nema dokaza, onda se to rješavalo tako, mislim, to tako gledam. Mislim da je to tako bilo nekako, Svi su popizdili u Donjem gradu oko toga, sve generacije, nije bitno koja generacija, iako su bili puno mlađi, svi. Pa ideja nam je došla, morali smo nekako kako smo bili teritorijalni, znači nastrojeni teritorijalni Donji grad, tražili smo neki način, neki svoj identitet, da pokažemo ostalima koji dolaze da su došli u Donji grad, znači na našem području, znaš kako to ide, Indijanci su bilježavali lubanjama, ne znam, a mi smo tražili isto neki svoj način. Vaša generacija više je bilo nekih sranja, što se tiče nekih tušnjeva. I sad pitam Bure za njih, do čega je to? Da li je to zato što ste vi možda imali 18-19 godina kad ste... Rat. Ma rat 100%. Gledaj, nije bilo ta stariji, ti dečki što su bili od nas stariji. To nije bilo, niko nije ni jebo ni 5%, ni policiju, ništa. To jednostavno nije bilo nikakav laž. To je bilo, ratno vrijeme je bilo. Oni bili frari, mi bili klinci u tim nekim godinama, balavci. Vidiš pojam u njima naš. Napraviš cirkus, murijat te ne može ništa. Sjećaš kad smo bili kod Paja, kad došlo do 5-6 drotova, vojnih i civilnih. Kaj je Paja njima? Marš, došla zapovjednik po Donegradska policija, Paja kaže, goli se val. Šta je bilo? Znaš da je bila pizdarja? Se sjeća. A je, istina živa. To je bio čovjek, to je čovjek koji ima crno-bijeli svijet, znači nema ništa između. Ili te voli ili nije, kraj citata. Kog je volio Lega dušno da vidiš kog nije. I tak se i ponašao. Pa mi smo se u to vrijeme držali baš svi zajedno. I družili smo se svakodnevno. I to je to vrijeme bilo poslije rata. Tako je, i za vrijeme rata. To nas je tako. Počelo je za vrijeme rata, da. Jednostavno čudno vrijeme bilo skroz. Sve odjedanput nisi više dijete od 15 godina. Pazi, mi smo bio te dole podrum, padne ti granata na Vukovarskoj, recimo na 200-300 metara, mi smo to šarpnelo ne vrele isto. Mi smo se s tim igrali. Pa je bilo tako vrijeme, istina. Pa koliko me puta ovdje uvatilo na tržnici. Ona uzbuna, Lega počne bubat, bježi u domu dole u podrumu pičku. I onda šta se dešava, ti stari dečki iz kvarta, naš. Puno ih je poginulo. Pa ne, i to isto, nego pazi, i frajeri bili, pazi, ti su ti bili doli, išao si za starijima, gledao si šta oni rade, razumiješ? I mi bi ko klinci da smo mogli, bili smo premali da bi mogu sad, ne znam, ići, razumiješ, u gardu, u vojsku, da uzimaš, ali to je bio pojam.
Tako šansa da se slučajno potrfili, da se 3-4 godine stariji bili i što je bilo. Ma i da smo možda 2 godine da je bilo. Sjećaš se kako smo gledali Samira i ove. Samir, oni, ja sjećam se dečki u američkim uniformama ovdje prošetaju, mi ih gledamo kako bogovi. Znaš šta, njima je krivo što su oni mladi, što su biološki nisu mogli biti u ratu i to oni sebi ne mogu oprostiti. Ja to znam, evo. On kaže, znaš, nisam bio 5-6 godina stariji ili 3-4, znaš da... Da. Ja uopće nismo ni svjesni koliko je rata odvrata, ni strašan, koliko je to najgore djelatnost ljudskog uma i roda. Rata. Sad su djeca bila, sad on ima 14 godina, razumiješ? On kaže, zašto nisam imao 17? Vidiš? Znaš, to je to. Gledaj, brate mili, ja sam odrastao, ono me dolazi ovaj zabija u šank, burez, bajonet, ono ne mramorni, ono šanke, to je zabija, zenge, mi smo cugali sa zengama, živjeli, znaš, ono, dilov generacija, nije toliko kak je butre, brate mili, ona, ako uleti neš super burez, ako ne, ovo odmaš, ovo, znači svaki vikend sranje, ono. Je, pa puni bili lokali vojske. Što su lokali vojske, što su oružje bilo. Znači, bili su po lokalima s oružjima, dolazili su diskoteke s oružjima. Znači, to je bilo od vojska, od specijalne policije, znači, kad god neki kuršlus... Sjećaš se, to što se znao kaže plaća. Tu je bio red u Monte Carlo, nisi mogao doći do onog aparata. Šta mi misliš, napravi neko sranje u Vegi od tih specijalaca, napravi pizdariju, nekoga napadne, dođu specijalci, napravi sranje u cijeloj diskoteci. Dobro, sad, kad je čovjek u nekim godinama, imaš svoje obitelji, znaš, drugačije je to sve, ali vidi, aj budi iskren, smo razmišljali uopće o onom. Kontali smo se u glavama da smo najjači, ne može nam niko ništa. Čini sam razmišljati šta će biti, ideš, gote šta, ideš, mislim ono. Živio se danas za sutra, baš je onak bilo i nisam se ne opterećivao s tim. Koliko puta si ugasio svjetla, vozimo, vraćamo se s kitni, on vidim urijamo staja, lega on. Prođi, ugasi svjetla, nego da nismo u kanal upali. Sjetim onog tvojeg kadeta, šta si radio s njim, bože moj. Kažem, totalno jedno drugo vrijeme, mislim da se ne može ovo sad usporediti. Ono je bilo specifično. Pa i živjelo se danas do sutra, brate, nisi ni znao. Nismo razmišljali na niču. Hoćemo doživjeti, legalno. I još jedna stvar, to su te godine pubertetske, kad jednostavno ludilo, brate. muškini ne razmišljaju o nekim posljedicama. Kažem, Bogu hvala, pa to je ispalo na kraju. Sve okej, jer bilo je situacija koje kakvih, mislim, ne za priču. Bilo je za priču. Si čuo za Jug 2? Da. Si čuo za Refal? Ne. Jesi čuo za Gornji grad? Da. Si čuo za Tvrđu? Da. Si čuo za Bosacko? Ne. Sjenja? Da. Stvarno ne. Ali daš. Nije se u moje vreme puno smjelo, pazi, da izvireš Da, ali smo mi to namirili, što vi niste. Ne, nije se smjelo, jer začas, pazi, kažem ti, policija je bila tu, odmah je bila na dohvat, nije tu bilo puno i nema tu puno priče. To se taba, odmah udara se, nema da te pita. Ne pita te kako se zoveš, nego prvo udara, pa onda pita, znaš. Tak je to bilo. Pa bojali se pa dura ko vrag, jer... Znači prijelaz 50-ih, 60-ih neki? Pa da, tamo, već tamo 70-ih to počinje, znaš, već popušta malo, znaš. Vidi, to ti je bilo, znači u moje vrijeme, izraženo, ali ti je prije bilo još više izraženo. Znači, starije generacije su ti bile u situaciji da ti nisi malte ne smio iz jednog kvarta ići u drugi. Znaš, bio ti problem, ne znam, nađeš curu u Retfali, znači ti si iz Donjeg grada ili ne, znači, bio ti je problem, znači otiš kod cure. Ali to u naše vrijeme nije bilo tako izraženo. Nema najjači i najsposobniji, najelita u Donjem gradu je. Nas niko nije ni dirao. Niko nije ni smio dirati. Majke. To pričamo o kojem desetljeću? Pa ti 70. godina. 70, prva, druga, treća, pa nadalje.
Ja, Smjenca Meštrovića imali su svoje posebne. Da, S njima je bila borba, je s njima bila uvijek. To su ti bili većinom djeca oficira, bili sa sudaca i normalno je. Razlika je bila i navijačka razlika, mi smo tu većinom bili Dinamovci, Hajdukovci, oni su bili Zudaši, Partizanovci. Uglavnom, mi smo išli na VBK, pošto su tamo bile djevojke, jel? Neki su se kasnije i oženili zbog djevojaka, to je bilo ono novo naselje, jel? I onda Milica nas pokupi ono vrijeme, i onda tate i mame dođu po njih, oni njih puštaju, mi ostajemo. To su sve povlaštena djeca bila, kužiš, oficira, to su sve bili oficiri. I kad ideš na sud, ovi puše dom, a ovi kaznu kućni, kužiš? I onda jebi ga, kužiš. Tak je bilo. Pa tak je bilo kada. Ali uglavnom mi smo njih pobjeđivali. Ode nas po 30 gore i onda počistimo sve do ovoga, do ovoga, čekaj, ovo igralište, kako se zove ovo igralište? Mičurinama je granica. Koje? Kad je meteorološki centar i to. Srednjika? Na srednje školsko mi onda sačekamo kad oni idu, onda i natučemo i tako. Ne, ratna vremena su to malo i oladila. U ratu smo bili svi homogenizirani i to se prestalo gledati na taj način. Ali klinci koji su ostali, klinci nisu imali taj period toga da uopće u tom dijelu budu protiv kontra nekoga. Imali smo svi zajedničku neprijatelja, kako bi rekao. Nismo imali tu neku džiđu. To ti se izgubilo iz dobrog dijela zato što su se i hrpa ljudi koji nisu iz Osijeka se naselilo, pogotovo nakon rata. Znači, hrpa ljudi koji nisu bili uključeni u te priče, koji nisu Osječani, su silom prilike došli živjeti na jug, došli živjeti u Donji grad, došli živjeti, znači i to se izgubilo. A moja sestrična živi u Gornjem gradu, bio sam puno puta kod nje sa svom sestrom. A gdje ti je bolje, Donjem ili Gornji grad? Oba dvoje mi je bolje. To onda pozitivno ili negativno što nema? Pa, pozitivno je. Pozitivno, ne bi volio da mi danas neko sina nalupa, ne znam, bez veze što je iz Donjeg grada ili da on izlupa nekog. Znači, iz ove perspektive. Iako mi onda bio sam najponosniji što sam mogao za Donji grad. A mislim i premali smo, realno mi grad neki sad da i površinski i stanovništvo da bi sad se nešto tu previše dijelilo na neke kvartove i to sve, tako da to sad recimo da je nešto tipa Rijeka, Split, Zagreb, pa onda mi još nekako onako, premda i tamo isto više manje, osim u Zagrebu, nema neke kvartovske podjele. Ali mi smo kvartovski bili više. DG obrate mili i niš drugo ne postoji. Boli me kurac, jel u pravu ili nije Burez, gineš za njega, to je katastrofa, nema što sad objasniti, ali brete bili, to je tak bilo. U drugoj polovici 19. stoljeća centar Donjeg grada se premješta s Baroknog trga 200 metara južnije, na današnji trg Bana Josipa Jelačića, koji će to ime prvi put dobiti 1913. godine. Do tada se nazivao jednostavno Glavni trg ili Hauptplatz. Mnogi početak Jelačićevog trga ujedno smatraju i pravim ulazom u Donji grad, iako on službeno započinje kilometar zapadnije, kod remize i željezničkog mosta, odnosno početka nekadašnje vojarne. Granica Donjeg grada, zeleni most. Od uvijek.
napuštamo sigurni tekst. Ne znam zašto uvijek osjećam nelagodu, da se ženom vozim. Nego, šta sam htio reći, u tom kilometru ceste koja je vodila iz Tvrđe u naseljeni dio Donjeg grada, odnosno početka Jelečićevog trga, stoljećima su postojale samo vojarna i bolnica. Kao svojevrsna predstraža za ulaz do Donjeg grada, tek je u godinama između Prvog i Drugog svjetskog rata na jednom njezinom dijelu izgrađeno nekoliko kuća za zaposlenike tvornice Šiht, buduće Sapunije. S južne strane na početku trga nalazio se Krausov paromlin, koji se od kraja 19. stoljeća pa sve od Drugog svjetskog rata protezao duž Hutlerove ulice, na mjestu današnjih zgrada. Naravno, stambenih zgrada na južnoj strani trga u prvoj polovici 20. stoljeća još nije bilo, ali je zato postojala primjerice Bauerova pivovara na mjestu današnje mjesne zajednice i knjižnice. Inače, prezime Bauer se veže i za prvog proizvođača piva u Osijeku, tamo još u vrijeme dok je grad bio dio Osmanskog carstva 1664. Međutim, izgleda da ovaj donjogradski i tadašnji osječki pionir piva nisu bili rodbinski povezani. Kad sam već kod tog prvog Bauera i 1664. ili 1697. s njima nema nikakve veze ni današnje samoprozvano prvo hrvatsko pivo, budući da današnja osječka pivovara svoje porijeklo vuče od gornjogradske Šeperove pivovare, nastale sredinom 19. stoljeća. A s obzirom da Donji grad ne živi od prodaje, nećemo ovdje širiti ni gluposti da smo prvi u nečem ako to nismo. Na prijelazu stoljeća ovdje je bila lijepa zgrada učiteljske škole, što se nalazila na mjestu današnje Obrtničke, i u kojoj su, za razliku od danas, među nastavničkim osobljem dominirali bijeli heteroseksualni muškarci na poziciji moći. Na mjestu pošte je pak bila kuća Đure Savića, gradskog zastupnika iz redova radikala, koji su 20. i 30. bili glavni oslonac kraljevske vlasti u državi. A pošto je vlasta bogata i vlasta časti, čak je i prolaz između kuće i kapelice Snježne Gospe nosio njegovo ime. Sama kapelica ujedno je najstariji postojeći objekt na trgu. Sagrađena je 1899. u trenucima kada se u Gornjem gradu gradila katedrala Svetog Petra i Pavla, umjesto dotadašnje manje barokne crkve. Navodno su se Donjograđani bunili što i oni ne dobivaju tako velebnu građevinu, pa su za utjehu dobili kapelicu. Ako malo bolje pogledate, ovako sagrađena u neogotičkom stilu, na trenutke i djeluje kao mini katedrala. Ali samo na trenutak. Inače, postojanje Snježne Gospe na ovom mjestu seže još na početak 18. stoljeća, od kada je nekoliko puta rušena i građena nova. Istočno od kapelice se nalazio hotel Tačković, odnosno kasnije Tomislav, pored kojih je 30. godina 20. stoljeća sagrađena i velika tvornica Šiht. Njeni se korijeni mogu pronaći u obrtničkoj radionici za proizvodnju sapuna Osječana Samuela Ranjica s kraja 19. stoljeća, koja je 1922. postala podružnica svjetski poznate tvrtke Georga Šihta. Kasnije, nakon Drugog svjetskog rata i nacionalizacije od strane socijalističke vlasti, nastavlja raditi pod imenom prva tvornica sapuna Osijek, te od 1953. kao Sapunija, prema sapunu, jel? Ubrzo proizvodi prvi sintetski prašak za pranje bijelog i šarenog rublja, plavi radion, a u idućim desetljećima i Fax Helizim, Nilu, Rubel, Orner, Likvi, Arf, Vim, Bis, Lahor, Zirodent, Kaladont. Dakle, kad god vam suđe sjaji ili kad obučete nešto mirisno čisto na sebe,
možete reći da se osjećate na Donji Grad. Ja sam pao, tamo ubijao onako. Di ćeš kume? Ko bi ovake? Pa dobro, a di? Evo tad ovako. A hoćeš romobil pored? Da. Ajde. A to bi, Da. Dobro to rekao. Jesi. Ne, ale pa ti si za režiju, brate. Završetak trga, od kojeg se kasnije nastavljala tadašnja široka ulica, današnja Gubčeva, je do 1926. predstavljao i posljednju tramvajsku stanicu na istoku grada. Osijek je konjski tramvaj dobio 1884. godine, što je u to vrijeme bila rijetkost u Europi. Naprimjer, Zagreb će ga dobiti tek nekoliko godina kasnije. Iako je Osijek tada bio mali grad sa samo 18.000 stanovnika, glavni razlog dobivanja tramvaja je već spomenuta raštrkanost i velika udaljenost njegova 4 dijela: Tvrđe, Donjeg grada, Gornjeg grada i Novog grada. Razlika tadašnjeg pravca kretanja tramvaja s današnjim je što je prvo polazište na zapadu bilo kod Rokove crkve u Gornjem gradu. Pruga je zatim vodila kroz trg u Tvrđi, a ne pored nje kao danas, pa sve do današnjeg dječjeg kazališta ili tadašnjeg kasina, u čijim se prostorijama osim kockarnice bili smješteni niz streljana, predstave putujućih kazališnih skupina te kino. Također, za razliku od danas, tramvaj je na povratku u Gornji grad kod kasina skretao na sjever i pravio krug oko Jelačićevog trga. Tek kad je 1926. uveden električni tramvaj, linija se produžila do Zelenog polja, a na zapadu do Kanižlićeve, jer, ponavljam, Retvala je još bila selo pored Osijeka. Ulica Zmaj Jove Jovanovića nosi to ime od početka 20. stoljeća, a do tada se jednostavno zvala Tržna ili Pijačna, jer je vodila na Dravu prema pijaci Ribe, odnosno Fiš placu. Sam sjeverni dio trga je imao više manje jednak izgled kao i danas, ali je malo više bio popunjeniji s nizom obrtničkih radnji. Na prijelazu stoljeća, na mjestu gdje Crni danas drži skver, osječki trgovac i mason Florian Steneti je bio vlasnik robne kuće, da bi objekt zatim postao Hotel Murs. Ovo popularno odredište Osječana postalo je jedno od prvih sjedišta nogometnog kluba Olimpije, osnovanog 1923. Pored hotela je bio i kupleraj, mjesto zabave i grijeha ne samo od Donjeg građana, nego i svih Osječana. I tako sve do 1934. kada je kralj Aleksandar u ožujku donio zakon o suzbijanju spolnih bolesti, što je utjecalo na to da se do rujna iste godine pozatvaraju svi kupleraji u državi. Kralj je slučajno ubijen odmah u listopadu. Samo kažem. Na
središnjem dijelu Jelačićevog trga bio je samo park, dok se obična pijaca do Drugog svjetskog rata nalazila u obližnjoj Cvjetkovoj ulici, ispred tadašnje sinagoge, današnje Evanđeoske crkve. I bila je mala jer je većina Donjograđana imala svoje bašče. Također, u Cvjetkovoj su već tada postojala 2 kultna mjesta, koja će obilježiti društveni život Donjograđana kroz cijelo 20. stoljeće. Ima kitu Kristijan. Jedan prozorčić, pa se ja po taj prozor izlazio i u Donjem gradu Osijeku Olimpije trenira. Stvarno nevjerojatno. Bilo je, tada sjećam se pokojni Uco Rukavina koji je bio trener. Ja sam bio, u Bendek je bio restoran, ja sam to u Bendeku bio jedan konobar Krešo, sjećam se gdje taj stol niko nije smio sist. To je bilo samo za mene. Otvoreno strane obitelji Bendeković 1896. Restoran Bendek mlađe generacije pamti isključivo po studentskim danima početkom 21. stoljeća. Međutim, prema sjećanjima starijih, kao takav nije bio ni sjaj na onom Bendeku iz 70. i 80. Stranci prolaze, to je bila glavna ulica kroz Osijek i restoran Bendek je bio poznat u Osijeku, imao je bio reklamu svoju imao i stranac ako dođe staje tamo je. To je glavna ulica bila kroz Osijek, proći sve Bendek. Za to vreme, gledajući, oni su bili jedni od vodećih restorana u Osijeku. A pogotovo što se tiče Donjeg grada, znaš, i što se tiče Klope. To je bilo prestižno. Pa je, sigurno. Tamo stvarno nije se moglo ući bez da nisi bio neko i nešto. Tamo su išli, pazi, ali to je neprešućeno je bilo. Oni kao, ja ću sad reći, ko su u moje vremeno obilježili. On, direktori Slobode, direktori pomozi mi Kožare, Gire, tamo se čak i na potpis dalo. Kultni restoran, nema se šta reći. To su kuvarice, najbolje kuvarice. Iz firmi, direktori su tu, pošto su jeli na taj račune, potpisivale i onda su na to uzimali šteke cigara i hrane i pita Isus. Šta je? Prška se na ljuta. Pa ja znam, ja jeo. Pa vi znali ove direktore. Imao sam novaca u džepu, ali najlače mi je bilo moća od njih kad je ostala. Razumiješ? A to je život. I u Olimpiji mi smo imali isto poslije potpis, jer su onda direktori nama davali radi nogometa. Onda smo mi, nismo htjeli jest, onda smo uzimali cigarete, a on je pisao Zagrebačko. Razumije? Bravo. Ja, onda više nisu moću, to neće kazati. To ne. Bravo, ali to ti. Nedaleko od Bendeka nalazilo se kino Slavija, otvoreno 1920. godine kao drugo najstarije u gradu, odmah nakon Gornjogradske Uranije. Zanimljivo, i Uranija je otvorena prvo u Donjem gradu 1912. godine, na mjestu današnjeg kazališta, da bi iduće godine dobila svoju zgradu i u Gornjem gradu, nakon čega je Donjogradsko ubrzo prestalo djelovati. Kino Slavija uz Kino Zvečevo bila najderutnija, uvijek je bila onako zapuštena.
I to je, ja bih rekao, onako, bilo sirotinsko kino baš za ljude iz Donjeg grada. Rijetko je ko dolazi u Slavi nešto pogledati, jer kad dođeš neki film u Slavi, onda je on već bio u Crvenoj zvezdi, u Narodnom kinu, već dugo je. Pa to je bilo najljepše kino u gradu. A i možda i najveće. Drvene stolice, hripave, 5 puta se prekidao film u projekciji, Radio Bistrović gore puštao filmove, Margita je bila na ulazu, onda neko nešto vikne Margiti, onda oni prekinu film koji vikne ajmo napolje, dok ne izađe nema nastavka filma i tako da je to bilo Texas City u Donjem gradu. Kaže Kita Margita i prekida se film koji je rekao Kita Margita, dok se ne kaže ko je, nema nastavka filma. Nije se imalo novaca, znaš, nije imao svako za kino, znaš, za ulaznicu. I sad ti nas, bilo je tu nas, papa jedno nas, 15. Sad normalno skupimo novaca da jedan uđe unutra. I on uđe i kad on nam otvori vrata, onda nas 15 uleti unutra i različno se po kinu, ne može ovaj traži baterijom gdje je ko sjeo, znaš. Bila je stara Vildovica koja je radila i živjela u dvorištu samo kina, jer ona je bila kao tamo mamica koja je vodila brigu o sanitarnu čvoru, ona je onako jedna starija gospođa. Radila bila otrov, ganjala nas ko vragove, ali šta je mogla, ništa. Sjećam se jedne scene kad je pokojnike koji je bio više na robiji nego što je bio na slobodi, onda je on došao je neki film, sad lago bi koji je, ajde nazovemo, relativno bio novi. I onda je on došao i otkupio sve ulaznice, znači apsolutno sve i sam je gledao film. Znači nikom nisu dali da uđu, on je otkupio sve karte, ne znam koliki je bio kapacitet kina. Ne možeš ići u kino, nema karata više, moraš od njega kupiti karte, znaš. Aha, ja sam mislio da je kupio i da je sam gledao. Jedne zgodne kad je počela Brižit Barto, uzeo je sve i ne znam odakle. Miješaj! Yo tengo una muñeca de boca chiquita que dice te quiero. Odakle je mario lovu da je uzeo cijeli blok, nema nikom u kino, samo on i to stane u prvi red, ovako, znaš. Jedino se Vildovice boju. Jedino to. Šta ste gledali? Najdraži filmovi? Ma kaubojski filmovi, ništa drugo. Samo kaubojski. 90% je u ono vrijeme bilo samo kaubojski filmovi. Kad gledamo takve filmove smiješ se kako se to moglo gledati. Recimo Vinetu, nisi mogao 7 dana, nisi mogao kartu dobiti za Vinetua. To je bilo užas, to je bilo u svaki predstava bila od 4, 6 i od 8. U stvari zadnji ti neki veći hitova je bio Vod smrti koji smo tamo gledali. A Platon? Da, Platon. Oliver Stone. Oliver Stone, da. To je dobar film. Nije dobro, nego odličan. I gledao sam ga petak, subota i nedelja. Znači neću zaboraviti, 3 dana je trajao, 3 dana smo išli Buresu. Pornići su bili prije podne su igrali. Prije podne su Pornići igrali. I to i sad kad vidiš da je vojska JNA bila, znaš, ovi sa ovim vani što su u gradu, evo ih i sad jebi ga mi klinci, normalno, ne možeš ni kupiti, ne možeš ništa, kao i Mađari ovi normalno. Ajde, znaš, neko kupi ili se provlači isto od blagajne. Znači ovi kupuju i ti pustate i ti unutra, da. Otvori su vrata, jedan uđe u utornicu, vrata sa strane, onda ulaziš. Prođeš ispod i sad, aj stvarno pornjava, neš ti prvi put ono vjerati, nema video rekordera, ne ništa, gledaj, te ništa, kao ono filmovima, bok te strave, šta smo mogli biti, 5 osnovne ogled, baže, nije čudo što nas spuštali, gdje si bio u kinu, mi je u kinu kura, znaš, ne smiješ reći, nije podne išao gledati kad su pornjava. Ti ko pričao o krađi plakata? To se razbijalo doslovno na tjednoj bazi. Ja mislim taj čovjek što je mijenjao stakla, lega da je... Kontam da je imao iza. Dijamante, ako onda nije zaradio novaca, neće nikad. Ja to znam zato što smo preko puta stanovali i onda svaki prasak, svako razbijanje ovog izloga, gledaš je ko krade poster od Bruce Lee-a, jel onda? Razbiješ ciglom staklo i bježanija i sačekaš malo kuć dok ono
doletiš to staklo malo s granom ili ciglom, razjebeš, skineš plakati i žibješ čiku. Nema tu filozofije. Ali nema Boga, to Bruce Lee dođe, ma ne dočeka noć. To ne čekaju, ne čekaju da noć padne, pa ne stignu jebati. Ne stignu. Ja, koji, sjećaš nekog plakata što si maznio? Ja sam maznio od Konana. Švarcikao. Conan, barbar. Conan kad je išao. Bili su plakati sa kino, tu na stanici preko puta Dallasa. Da. Tu su bili Burez isto. Taj se isto razbio, ali ne tako često kao u Cvjetkovoj, odnosno u Tučeviću, jer tamo je bilo onak manje ljudi kudi kamo kužiš. Slavija je kao kino djelovala 7 desetljeća, sve do raspada Jugoslavije, da bi zatim tijekom rata bila otvorena za razne humanitarne akcije. A još se početkom 21. stoljeća u njoj tu i tamo znao zaletiti pokoji koncert. Danas, na 100-godišnjicu svog otvaranja, zjapi napuštena, čekajući da se sruši sama od sebe. Preko puta Slavije, osim kuće u kojoj su se doselili moji roditelji iz Feđike sredinom 80-ih, od 1875. nalaze se i donjogradski vatrogasci, prema čijem zaštitniku Svetom Florijanu, Zalege Cvjetko, i sama ulica nosi ime. Vatrogasni dom je prepoznatljiv po svom tornju, sagrađenom otprilike kad je Slavija, iako on kao takav nikog ne asocira niti na vodu, niti na vatrogasce, već isključivo na opću i zračnu opasnost tijekom Domovinskog rata.
Međutim, Donji Grad je svoje najrazornije bombardiranje doživio 40 godina prije Domovinskog rata, odnosno za vrijeme Drugog svjetskog rata. Rata čije će posljedice izmijeniti etnički sastav njegovog stanovništva.